Moram reći ovdje da mi je žao što se građanima dere koža, a to je upravo ono na što sam upozoravao prije više od 6 mjeseci. Što će se dogoditi? Evo, samo da vas podsjetim, ovo su naslovnice iz lipnja, koji je kada predlagao crne liste. Vlada je prepustila formiranje cijena nakon prelaska u euro tržištu i bankama. To je isto kao da ostavite kokošinjac lisici da ga čuva. To je neozbiljno. Da sam zločest, rekao bih da to nekom odgovara, ali nisam zločest, pa to neću reći. Ali očito je da je previše toga prepušteno slučaju. Evo vam samo nekoliko primjera poskupljenja koje vjerujem da ste i sami osjetili. Kruh gdje sam ga ja kupovao bio je 1,19 euro. Sada je 1,40 euro. Napitak koji sam često kupovao koštao je 1,39 centi, dakle u prosincu, sada je 1,75 euro. Ili recimo zobene pahuljice koje su vam koštale u prosincu 62 centa, sad su 92 centa. E pa sad vi meni recite, je li to za okruživanje? Ne, to nije za okruživanje, ovo je, kolegice i kolege, dame i gospodo, ovo je pljačka. Ulazak u Schengen i ulazak u eurozonu su sasvim sigurno veliki diplomatski i međunarodni uspjesi Hrvatske, no pobjede su porazi ako građani ne žive bolje. I zato smo u Klubu socijaldemokrata predložili i opet predlažemo da se po uzoru na brojne zemlje koje su to napravile u EU uvede crna lista, odnosno stup srama za sve ekstra profitere na koži građana u ovoj godini, i s druge strane da se također, kao što je retrogradno uveden ovaj porez na ekstra profit, razmotri uvođenje poreza na ekstra profit za one koji su ekstra profitirali od uvođenja eura.